Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u novu sezonu emisije Zoom Zagreb. 100 dana je period koji se daje svakoj vlasti dok se malo uhoda, dok analizira postojeću situaciju i onda se nakon toga krene kritizirati ili analizirati, ovisno o tome tko radi analizu. Međutim, nova gradska vlast u gradu Zagrebu nije imala niti tih 100 dana. O tih 100 dana razgovarat ćemo sa večerašnjim gostima. U studiju pozdravljam gospodina Zorana Pucarića, političkog komentatora. Dobro večer, dobro dobro večer. Gospođu Ivanu Kekin, zastupnicu u Skupštini. Dobro večer, dobro večer. Gospodina Renata Peteka, također zastupnika u Gradskoj skupštini. Dobro večer, dobrodošli. Hvala lijepo, dobro večer. I gospodina Marija Župana, također zastupnika u Gradskoj skupštini. Dobro večer. Pa prvih 100 dana nove gradske vlasti komentirao je i sam gradonačelnik Tomislav Tomašević, pa poslušajmo kako je on analizirao svojih prvih 100 dana. Dragi sugrađani, iza nas je 100 dana nove vlasti u gradu Zagrebu, 100 dana prave promjene. Obećali smo vam da ćemo dolaskom na vlast Zagreb osloboditi od korupcijske hobotnice, te ga učiniti učinkovitijim, transparentnijim i boljim gradom. Od prvog dana se borimo da se to i dogodi. Odmah smo se uhvatili u koštac sa nagomilanim problemima hrabro i odlučno. Naše prve ključne mjere bile su preustroj gradske uprave, neovisna financijska analiza i revizija upravljanja gradskom imovinom, kao što smo i obećali u kampanji. Već u prvim tjednima smanjili smo broj gradskih ureda sa 27 na 16. Skresali vozni park za 2/3. Smanjili smo nerealne plaće pročelnika i posebnih savjetnika. Poništili problematične javne nabave i suvišne troškove poput dekorativne rasvjete na Mostu mladosti. Pokrenuli smo mobilne timove koji građanima pomažu ispunjavati zahtjeve za obnovu. Ubrzali smo obnovu javnih zgrada i povećali prijave na Fond solidarnosti sa 11 milijuna kuna na 540 milijuna kuna. Raspisali smo javne natječaje u holdingu za članove uprave te voditelje svih podružnica i tvrtki kćeri. Raspisali smo natječaj za školske odbore i za 400 mjesta došlo je čak 3000 prijava građana. Promijenili smo odluku o zakupu javnih površina uz jednoglasnu podršku Gradske skupštine i time ukinuli mogućnost reketa u dodjeljivanju kućica i štandova za vrijeme adventa. Jednoglasnu podršku Skupštine dobili smo i za model kojim će se ljudi kojima su domovi oštećeni u potresu iz hostela i kontejnera smjestiti u gradske stanove. Poslove koje grad može sam obavljati, poput gospodarenja otpadom, počeli smo vraćati pod okrilje grada. I nismo to radili sami. U gradskoj upravi, poduzećima i ustanovama radi čitav niz stručnjaka koji su spremni dati svoj obol promjeni. Ljudi koji kada im se pruži prilika da predlažu rješenja i rade samostalno, svoj posao rade kvalitetno. Ono čega smo svi svjesni je da 20 godina loših politika neće nestati preko noći. Poučeni iskustvom drugih europskih gradova, znamo da ovaj proces traje i da svi rezultati ne mogu biti vidljivi odmah. Ali ono što smo u kampanji obećali od prvog dana na vlasti, to i radimo svakog dana. Mijenjamo Zagreb u transparentniji, pravedniji i bolji grad za život svih stanovnika. Ovo možda jest samo početak, ali je početak prave promjene. Gospođo Kekin, evo vidjeli smo što kaže gradonačelnik. Rekla sam već, rijetko koja vlast je imala takav pritisak kao što ste vi imali. 100 dana je malo za napraviti promjene. Vidjeli smo neke promjene, nabrao ih i gradonačelnik. Kako vi sada gledate na ovu situaciju? Što je napravljeno, a što je propušteno možda napraviti u 100 dana? Pa evo, mislim da se više moglo napraviti jedino u situaciji da smo našli metodu ekspandiranja vremena, doslovno, jer se radi, ono, svih 100 dana je bilo izuzetno radnih za gradsku upravu i nas oko nje. Mislim da je napravljen maksimum u 100 dana, ali ono što je najbitnije je da mi se čini da smo uspjeli građanima prije svega pokazati jasan smjer u kojem idemo, što smo već naznačili kroz kampanju, ali evo u ovih 100 dana da zaista ono što smo rekli da ćemo činiti u kampanji, da i činimo. Gospodin Pucarić, vidjeli smo platforma Možemo i gradonačelnik Tomislav Tomašević uživaju veliku popularnost i potporu javnosti. Ima tu i kritika, naravno, strane oporbe i onih koji se ne slažu. Kako vi ocjenjujete ovih prvih 100 dana?
Pa, za cijelo ovih prvih 100 dana prošlo jako brzo gradonačelniku. Mislim da ni oni sami nisu očekivali da će situacija biti takva kakva je. Ja vjerojatno još uvijek ni ne znaju što ih sve čeka na putu u idućih 100 dana, recimo. Međutim, ono što ja vidim kao problem je dosta loša komunikacija gradonačelnika i njegovog tima. Dakle, oni su poprilično zatvoreni prema medijima. Vidjeli smo u medijima se piše o tome da, recimo, vijećnici u gradskim četvrtima ne smiju istupati u medijima bez nekakve suglasnosti. To nije dobro. To nije dobro. Treba ljudima dati mogućnost da komuniciraju, za Boga. Zato su se kandidirali, zato su zauzeli nekakva mjesta i zato pokušavaju svojim znanjem, doprinosom, trudom jednostavno doprinijeti boljitku svih. Dakle, to je ona zamjerka u početku koju ja imam novoj vlasti, a to je dosta loša komunikacija. Sa stručnog aspekta. Dakle, ja tu ne ulazim sada u sadržaj njihove komunikacije. Jednostavno, ona nije dobra, nije promptna. Jako su uski kanali, jako je malo ljudi koji se pojavljuju u medijima i koji komuniciraju. Izvolite. Pa evo, ja bih samo podsjetila da ova gradska vlast svaki utorak drži presicu i stoji pred novinarima dok se ne postave sva pitanja, što traje i više od sat vremena i tako dalje, dok prošla gradska vlast jedva da je uopće odgovarala na pitanja. Kad bi razgovarala sa medijima, bila je osorna i bezobrazna vrlo često, ne moramo navoditi primjer. Dakle, jednom tjedno se odgovara na sva pitanja, izvještava se o svemu što se u gradu u proteklih tjedana. Dakle, ja bih volio da nama više nikada benchmark ne bude prošla vlast. Prošlu vlast smo riješili što biološkim putem, što na izborima i ja se nadam da se više nikada neće ponoviti. Dakle, govorimo o novoj vlasti, govorimo kako da ta nova vlast bude, što i oni sami kažu, još bolja, transparentnija, otvorenija. Vezano da se nastavimo na tu temu, kad je gradonačelnik prvi put objavio koga je imenovao među članove uprave, došao je na teren, ja bih rekla s obzirom da sam bila na toj terenu, na most koji je bila sanacija mosta, malo je to bilo podsjećalo na pokojnog gradonačelnika Bandića i vezano uz teren, znači, koji se događao na mostu, objavio je i da će ići nova uprava holdinga. Evo, opozicija je to snažno kritizirala. I sam taj način odabira članova uprave holdinga, ali i način komunikacije. Evo, gledajte, vratio bi se evo na početak emisije i ovaj reklamni spot koji je dobro napravljen što se tiče nabranja. Međutim, to su sve kozmetičke forme. Na prošloj sjednici skupštine je jednoglasno smo doneli odluku oko zakupa javnih površina. Međutim, gradonačelnik zaboravio spomenuo da je HDZ u tome sudjelovao sa amandmanom gdje nijedan ne može dobiti više od 25% površina. Znači, da spriječimo da jedna osoba dobije sve površine. Što se tiče, na ovoj sjednici skupštine imat ćemo rebalans. Sve ove odluke koje je gradonačelnik doneo i oko preustroja gradskih ureda, tu smo imali 13 raznoraznih amandmana i sve oko mjere roditelja. Vratit ćemo se na sve te točke, ali vezano evo za članove, da kažem, uprave. Za članove uprave holdinga. Znači, gradonačelnik ima puno pravo. Znači, on čini skupštinu društva, on i njegovi zamjenici, ima pravo imenovati upravu holdinga, nadzorni odbor i to je riješeno kako, koja prava ima. Međutim, preskočio je jedan stavak Povjerenstva za sukob interesa koje je doneseno u 5. mjesecu, gdje to sve što imenuje, da li je na natječaju, da li imenuje ovako, mora proći proceduru suglasnosti gradske skupštine. On to nije napravio i mi smo to kritizirali. Druga stvar, kod imenovanja predsjednika uprave Zagrebačkog holdinga, gospodina Vukovića, gospodin Vuković je radio već u Zagrebačkom holdingu, znači dobio je otkaz, izgubio je sudski spor, uložio je reviziju. Po svim poslovnicima, pravilnicima Zagrebačkog holdinga, on ne može biti ponovo zaposlen. Pitali smo gradonačelnika na kakav ugovor radi predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga. Da li ugovor na određeno, neodređeno, menadžerski ugovor ili ugovor o djelu. Koliko znamo, radi na ugovor o djelu gdje nema ni jednom trgovačkom društvu u jedinici lokalne samouprave da predsjednik uprave radi na ugovor o djelu. Gradonačelnik je odgovorio da radi na ugovor o pravima i obavezama. Tražili smo da dobijemo do sljedeće sjednice taj ugovor, pa se nadamo da ćemo ga i dobiti. Izvolite.
Evo, mislim, gradonačelnik, ja sam bila na toj skupštini, naravno, i sigurno ćete dobiti, jer sve što na skupštini dogovorimo dobijete na uvid, to nije upitno. Što se tiče, te, ja bih rekla, već prežvakane teme, ona je dodatno prežvakana. Ja, prva koja je otvorila nekako... Slažem se, ali evo, baš je vrijeme i digla je veliku buru i to je stvarno bilo, ono, puno se o tome govorilo. Evo, sada kad vidimo da je dovršena uprava holdinga, vidimo da je više od polovice izabrana na javnom natječaju. Dakle, ta kritika da nećemo birati ljude na javnim natječajima je bila neosnovana. Birano je ovako kako je birano prije svega po ključu hitnosti, po ključu da kad se vidjelo kakva je situacija, moralo se promptno reagirati i to je napravljeno poštedno u smislu da ipak veći dio uprave bude izabran na javnom natječaju. Kao što će sada na javnim natječajima koji su upravo raspisani biti izabrani svi drugi direktori gradskih poduzeća i tako dalje. Niko to ne osporava, nego se pogriješilo u proceduri. Znači, niko ne osporava. Ne slažem se s vama, a vidjet ćemo i što će reći tako povjerenstvo je, za sukob interesa. To je vaše mišljenje, ovo je naše mišljenje. Koje nije donijelo svoju presudu na kraju. Što tiče situacije u Zagrebačkom holdingu, ništa se drastično... Niti pravni stručnjaci se oko vas, oko toga ne slažu. To znamo, ali ništa se drastično nije promijenilo u 2, 3 ili 4 dana da to nije moglo pričekati skupštinu koja je išla u tom tekućem tjednu. Gospodine Petak, vi ste bili u prošlom sazivu Skupštine kao oporba, sada ste sudionik vlasti, doduše kao nezavisni. Kako vi gledate na ove promjene koje su se događale u 100 dana? Što god mi rekli, ipak se puno toga dogodilo u 100 dana. Bilo je jedno burno političko ljeto. Je, i tih 100 dana svaka vlast iskoristi možda za one teške poteze koje treba povući, pogotovo evo kad je bilo i ljeto i cijela situacija je išla na ruku, da tako kažem, gradonačelniku. Nakon izbora velika podrška koju je dobio na izborima, ali velika očekivanja. U skladu s tim, evo, ja bih ocijenio da sam djelomično zadovoljan. Povučeni su brojni potezi, neke možda mi još uvijek ne vidimo i ne znamo, jer nisu došli niti do skupštine ili do javnosti, neki su u procesima. No, također, postoje i oni za koje sam uputio ili dodatna traženja, pojašnjenja ili i kritiku. Jedna od njih je, evo sad spomenuto, imenovanje koje je bilo direktno, gdje ne moramo pitati stručnjake pravne ili ove, da li je prekršeno predizborno obećanje da se neće imenovati direktno. Znali smo kakva je situacija, po meni opravdanje hitnost nekakvog nalaženja teške situacije nije, jer smo sve znali unaprijed. Oni koji su bili u skupštini protekle 4 godine, znali smo, imali smo pregled na situaciji, možda u tih 14 milijardi kuna, koliko su zajednički proračuni, smo mogli fulati u 50-100 milijuna. I to se sad vidi na rebalansu. Ali otprilike se znala cijela situacija. Tako da možda sam očekivao više nekih odlučnih poteza baš u ovom periodu gdje svaka vlast ima apsolutnu podršku javnosti. Sada mi se čini da kako će proteći vrijeme, da će puno teže biti donositi teške odluke. Teške odluke u smislu da dođe do određenih smjena, ljudi koji su došli znamo kako na svoje pozicije, ljudi koji su zaposleni, znamo kako, čitali smo u medijima, a za to postoje sudski procesi. I da se zapravo krene u brojnim tvrtkama s promjenama koje smo svi očekivali, dok do nekih tvrtki se nažalost nije došlo. Od Zeta, na primjer, ili u sportskim nekakvim dakle, nadležnostima grada koji ima nad sportom, nad kulturom i slično, čini mi se kao da se tu napravilo manje od onog što se, vjerujem, očekivalo u tim resorima. Mislite li da je 100 dana dovoljno za ući u te resore? Pa ako je se netko pripremao dulje vrijeme, onda i pripremao je svoj tim, imao je 200 stručnjaka koji su sudjelovali u pisanju programa i pomagali. Čini mi se, a gradonačelnik ima ovlast potpuno promijeniti uprave, nadzorne odbore trgovačkih društava i tvrtki u vlasništvu grada, da su ti ljudi mogli doći na te pozicije i početi raditi svoj posao. Jer u međuvremenu imamo brojne probleme u holdingu, u nekim podružnicama dokud se nije stiglo sa promjenama jer su nastavili raditi kako rade i napravljena je i određena financijska šteta u tom periodu također. Vidjeli smo, gradonačelnik je pohvalio... Mogu se referirati? Da, vezano na to. Gradonačelnik je pohvalio ljude koji rade, da je napravljena određena restruktura ljudi. Određeni su ljudi otišli, drugi imenovani. Dok se ne izglasa u skupštini, znamo da će ostati ovakvi broj ureda kakav je. To je već izglasano, ali 31.10.
1. je implementirano. Tako je. I onda se mogu raspisivati novi natječaj. Mislim, gospodin Petek je sam sebi kontradiktoran jer u jednom času kaže da je bio razočaran time da smo prekršili predizborno obećanje javnih natječaja. S druge strane poziva da gradonačelnik dođe i mačetom u prvih 100 dana ili još bolje u prvih 30 sve porješava. Dakle, mi iz naše koalicije, dakle, smo uvijek govorili da ćemo upravljati razborito, da ćemo o svakom potezu promišljati, da ćemo to raditi odgovorno i da se nećemo baviti populizmom. S te strane, nama je jednako teško ili lako, ako tako hoćete, donositi prave odluke, neovisno o tome da li smo u ovom času miljenici javnosti ili ćemo za godinu dana možda, ne znam, imati puno slabiji rejting. Dakle, mi se time ne vodimo, jer to nije ključ onoga što smo odlučili napraviti u Zagrebu. Tako da, ove odluke se donose ovim tempom, ne zato što nemamo hrabrosti ili smo procijenili da nam to nije oportuno, nego zato što je takav tempo rada. A taj tempo je takav jer smatramo da je najbolje za ono što želimo postići. A to je kompletna promjena načina upravljanja Zagrebom. Mi svi dugo očekujemo taj rebalans. Naći će se na sljedećoj sjednici Gradske skupštine. Pretpostavljam da će od sutra na presici utorkom gradonačelnika Tomaševića biti riječi o tome, kako je najavljivao još prošli tjedan da će se ovaj tjedan objaviti i da je radio i sa nekim, osim sa novim ljudima, i sa nekim starim strukturama, zaposlenicima, zamjenicima, pročelnicima, sam je to komunicirao u javnost. Gospodine Župan, što vi očekujete od ovoga novog rebalansa? Gledajte, ovaj rebalans, rekao sam na početku, je kozmetičke prirode. Znači, najavljivo... Što ga još vidjeli? Pa vidjeli ste, možete ga vidjeti slobodno na web stranicama Gradske skupštine. Objavljen je u petak po svim uredima, po svim točkama. Nastavilo se s praksom i bivšeg gradonačelnika. To je rebalans, nije na trećoj, četvrtom nivou da točno vidimo koji su projekti u tom rebalansu. Ono što je bitno u ovom rebalansu, znači smanjenje je za 37 miliona i 400 i nešto tisuća kuna. Vidljivo u ovom rebalansu da dolazi do određenih ušteda, zaustavljena je javna nabava na nekim ključnim projektima koji su direktno vezani na život građana grada Zagreba. Znači, zaustavljena je rekonstrukcija Slavonske avenije, zaustavljena je izgradnja Branimirove ceste, uređenje gornjogradskih stuba. Znači, to je vidljivo u rebalansu da se neće raditi ove godine. Napravljena je ušteda, međutim, na onoj prihodovnoj strani se opet zadužujemo za 400 miliona kuna da možemo nivelirati ono što je stavljeno Zagrepčanka i Gredlj da se neće prodavati. Ono što ide na ruku u ovom rebalansu u prihodovnoj strani, to je rast od poreza i prireza, znači na plaće građanima. Znači da ipak je tu taj segment dobar, a to nije zahvaljujući ovih 100 dana i gradonačelniku, nego općenito očuvanje radnih mjesta, politici vlade Republike Hrvatske. Znači, ovaj rebalans je kozmetičke prirode, ne donosi ništa specijalno, međutim, do kraja godine ćemo vidjeti kakav će gradonačelnik predložiti proračun za 2022. godinu, da možemo ozbiljno razgovarati o reformama i prijedlozima kako aktualni gradonačelnik želi nastaviti politiku u gradu Zagrebu. Problem likvidnosti, to je gradonačelnik komunicirao. Dakle, ja bih samo htjela spomenuti da ponekad kad slušam gospodina župana imam osjećaj kao da je on podvojena ličnost. Mislim, vi ste za ovaj proračun kojem sad radimo rebalans glasali, vi ste ga izglasali i sada nakon što je proračun izglasan, vi ste sjedili u toj istoj vlasti, pročerdali gotovo cijeli taj proračun koji je bio napuhan sa prihodovne strane. Dakle, skoro sve rashode potrošili u prvoj polovici godine, sad se čudom čudite kako je u rebalansu nije više ušteđeno. Dakle, ovo što smo mi uštedili, samo da kažem do kraja. Dakle, rebalans koji sad dolazi, u kojem je ušteđeno, kao što znate, 400 miliona, a nije ušteđeno više upravo zato što smo morali ispuhati prihodovnu stranu, jer je bila umjetno napuhana. Dakle, nitko nije planirao prodavati vrijednu gradsku imovinu, jer nisu uopće poduzete pripremne radnje da se to napravi. To znamo svi. Dakle,
Vi ste glasali za taj proračun, znali ste da to nećete prodavati. Razumijete koliko je to suludo. Zato da bi se rashodi mogli napuhati i da bi se moglo trošiti. Dakle, to je punchline, to je najbitnija stvar. Dakle, ta rashodovna strana koja je bila napuhana tako suludo i fiktivno je de facto potrošena za vrijeme stare vlasti u kojoj je sjedio HDZ. I mi smo došli u situaciju da je na takav proračun gotovo sve potrošeno i sada krpamo i tražimo da izvedemo godinu do kraja. I uspjeli smo to upravo pomoću kredita kojeg smo podigli, pomoću odgađanja nekih dugovanja, dakle pozajmice koje je opet uzela bivša vlast prema državi, pomoću poreza, pomoću fonda solidarnosti i tako dalje. Dakle, da se godina prevede kraju. A slažem se, vidjet ćete kako će izgledati proračun za 2022. Moram se nadovezati, oprostite. Znači, prošli proračun koji je donošen. I sami smo rekli da nije dobar i da će se morati ići u rebalans. Znači, apsolutno se... Kako mislite, ali digli ste ruku za njega? Dopustite da završim. Ja sam vas slušao i dopustio. Digli smo ruku jer zadnjih 6 mjeseci prije lokalnih izbora nije normalno da se ruši proračun. Mm-hmm. Mislim, u demokraciji se samo ta ruka broji, razumijete? Vaše intimno mišljenje o proračunu nije važno. Ja imam pravo, kako vi govorite svoje mišljenje, tako imam ja pravo reći svoje mišljenje, kao i klub HDZ-a. Znači, rekli smo da taj proračun treba se raditi rebalans. I ono što je bitno, vi ste ovom proračunu zaustavili sve projekte koje su trebali ostvariti se u korist građana grada Zagreba. Rješavanje prometne infrastrukture u Sesvetama, Slavonska avenija, okretište Mihaljevac. Znači, na kraju krajeva zaustavili ste izgradnju jednog centra za pomoć hrvatskim braniteljima, fazu od 4 miliona kuna. Znači, kad je gradonačelnik zaustavio, i danas smo imali to na odboru za braniteljima, i taj proces je stao, jer se do kraja godine ne može provesti ta nabava. Dopustite da završim. Znači, mi smo dignuli ruku za proračun grada Zagreba za 2021. godinu. To nije sporno. Ali sad ste vi vlast, vi morate predlagati, kao što u ovom rebalansu imate problem sa otpadom. Nemate riješene situacije oko glomaznog otpada. Nemojmo širiti temu, samo... Samo da vratim. Dakle, da mi nismo poduzeli mjere štednje i povukli kočnicu istog časa kad smo došli, ne da bi se probio ovaj napuhani proračun, probio bi se za još pola milijarde kuna. Dakle, napuhani bi se probili za još pola milijarde kuna. Da li treba ikome ko razumije osnovnu matematiku objasniti šta to znači za grad Zagreb? Da se to dozvolilo. Dakle, iz tog razloga se ušlo, povuklo se kočnicu, da se stvari stabiliziraju, da se konsolidiraju i da se nakon toga može krenuti sa razvojnim projektima. Da ste dobili i odobrenje od Vlade Republike Hrvatske i za zaduženje, i prolongirane su vam obaveze od 800 miliona kuna od Vlade Republike Hrvatske. Vi ste bili u prošlom... Koje ste vi zadužili grad Zagreb? Ne mi. Vi i gospodin Bandić. Gospodin Bandić je bio gradonačelnik, a ne HDZ. Gospodin gradonačelnik... Možete, vi ste bili u prošlom... Dakle, proračun je da sada bio igrokaz. Bio je dokument u kojem su koalicijski partneri rekli daj nam 100 miliona doda i tamo 200 za neke projekte, to nama važno, mi hoćemo to da se krene realizirati ili želimo realizirati ili tako dalje, ili želimo to komunicirati prema javnosti, i tako se radi o proračunu. Totalno nerealno. Sad imamo prvi puta jedan dokument koji je vrlo ozbiljno napravljen, gdje vidimo pravo stanje stvari, iako još što se tiče ustanova grada nemamo sve podatke. Ali doći će i to. Čekamo revizije. Osim toga, tek na proračunu, to se slažu svi, za sljedeću godinu vidjet će se novi smjer. Što je važno gradonačelniku, koji su to projekti koji će se financirati. Ono što se ne može će se također maknuti, jel? Ono što se ne želi prodati ili se ne želi napraviti će se maknuti. Doći će do novih prioriteta. I tu ćemo vidjeti jedan novi smjer za sljedeće 3 godine. No, ovaj rebalans je samo poravnanje kvalitetne uštede koliko se moglo napraviti. Prikazuju se baloni u kojima je HDZ sudjelovao. Potpuno je suludo da, evo, gospodin Župan spominje da se zaustavlja produžetak Branimirove. Pa oni su imali potpredsjednika stranke koji je dobio 12.500 kuna iz tog proračuna grada Zagreba svaki mjesec da prati taj projekt. Znate koliko se u 4 godine napravilo centimetara? Nula. Nula centimetara Branimirove.
I sad on kaže da se to zaustavilo. Pa oni su znači imali plaćenog čovjeka da to nadgleda i napravili su 0 cm. Pa to znaju svi u Dubravi i svi u Sesvetama. Nema šanse da je nekome to promaklo. Nemojte manipulirati javnost, gospodine Petek. Ako znamo o kome pričate, znači gospodin je bio savjetnik za projekt Branimirove. U njegovom mandatu ove 4 godine, što nije bilo prije riješeno, 15 godina je riješena i trasa i otkup zemlje i 968 metara je pokrenut javni natječaj od Zagrebačke do Brestovečke ulice gdje treba krenuti gradnja Branimira. Ishođena građevinska dozvola. Međutim, gradonačelnik, to je njegovo pravo na kraju krajeva, je zaustavio javnu nabavu oko izvođača radova. Znači, tamo je sve čisto što se tiče trase. To pitajte i gradonačelnika i Gradski ured za prostorno uređenje. Samo se je trebala završiti nabava da izvođač radova krene raditi Branimirovu ulicu. Nemojte govoriti nešto što nije istina. Druga stvar... Izgrađeno je 0 cm, je li tako? 0 cm je izgrađeno, tek treba krenuti gradnja i zaustavljanje projekt. Druga stvar... Slavonska avenija, gotova građevinska dozvola. Natječaj u tijeku za izvođača. Znači, Slavonska avenija, ulica Siniše Glavaševića i Gordana Lederera. Rješavanje prometne infrastrukture Peščenice, Donje Dubrave i Sesveta. Zaustavljen je isto projekt. Znači, za takve projekte mora biti... je papirologija u državi poprilično komplicirana. Ovdje je zaustavljen projekt. Znači, gotova je građevinska dozvola. Znači, neko je zaustavio. Da li ima novac ili nema. Međutim, takvi projekti su zaustavljeni. Da li je bilo nebuloza u tim proračunama? Možda je bilo. Međutim, i u ovom proračunu nisu isplaćene još ni sportskim ustanovama, sportskim klubovima, kulturnim društvima, kazalištima. Sredstva iz proračuna nisu isplaćena. Prvih 6 mjeseci je bila jedna vlast, drugih 6 mjeseci je došla druga vlast. Međutim, ova vlast na čelu sa gospodinom Tomaševićem je pobjedila. Zagrebčani su im dali povjerenje. Evo, gospođo, kao što je ta vlast... Prvih 6 mjeseci je bila jedna vlast koja je potrošila... Ali vi ste sad na vlasti, morate ispunjavati uvjete iz proračuna i stavke. Izuzetno važan dio kojeg je spomenuo gospodin Petek, koji je apsolutno točan, a koji se isto ne vidi, dakle, mi vidimo te prihode, rashode napuhano, moramo maknuti, tako dalje, je upravo ovo, da se također trošilo i fakturiralo stvari koje nisu bile u proračunu, nekakva dugovanja od prošlih godina, ili su se stavljale svoje voljne cifre u proračun, pa tako Zetu fali 80 miliona kuna koje morate platiti, ili 15 miliona kuna fali za mjeru roditelj odgajatelj, ili 20 miliona kuna fali za staračke domove, ili 47 miliona kuna košta obnova škole i vrtiće koje uopće nisu bile u rashodovnoj strani proračuna. Dakle, to je isto izuzetno bitno, samo da javnost razumije u kojoj situaciji smo mi zatekli proračun i gradsku blagajnu. Pa mislim da je doista na razini tragikomedije da nas HDZ, koji je glasao za taj proračun i njegovu potrošnju prvih 6 mjeseci, proziva jer mi navodno ne ispunjavamo neke obaveze ili smo zaustavili neke bitne projekte. Mislim da je to... Ja ne mogu ostati ozbiljna. Evo. Gospodin Pucarić, razumije li javnost ozbiljnost situacije i kako gleda na ovo? Pa bojim se da ne u potpunosti. Dakle, ni neki stručnjaci kada promatraju što se sve događalo ne mogu vjerovati koje su stvari rađene, koje su banalne stvari gurane kroz proračun i koje su se pokušavale sakriti. Dakle, u tom dijelu ja moram evo stati u obranu gradonačelnika. Dakle, on doista se trenutno nalazi u situaciji koju su mu organizirali neki drugi. Dakle, imao je pročelnike i uprave koje je imenovao netko drugi, za koje on ne zna hoće li raditi sukladno njegovoj novoj viziji odlukama nečem ili neće, hoće li ga opstruirati ili neće, da ga netko opstruira ili da je naivan, a nadam se da nije ovo drugo. Recimo, mogli ste vidjeti na ovom glupom primjeru građanskog odgoja, kada je krenuo sa jednom odlukom pa rekao, ups, ajmo se malo vratiti natrag. Dakle, je li to netko podmetnuo? Možda on nije stigao to promisliti, možda nije stigao izanalizirati ili netko. Ja ne znam koliko, meni se čini da je izuzetno sklon novi gradonačelnik mikromenadžeriranju. Možda griješim, ali tako mi se čini. Možda nije stigao pročitati tu odluku do kraja, vidjeti koji je bio sastav nekakvog tijela koje je donijelo taj program. Ali isto tako i u ovim drugim stvarima. Dakle, proračun je bio skup lijepih želja u kojem su zapakirane bile raznorazne, to Englezi vole reći Eastern eggs, znači raznorazni iznenađenja koja se nalaze unutra. E sad to treba raspetljati. Dakle,
Ajmo pričekati sljedeći proračun i vidjeti šta će biti u njemu. Hoće li u njemu biti Slavonska, hoće li biti u njemu produžetak Branimirove. Dakle, grad Zagreb zemljopisno nema pretjerano puno mogućnosti kako riješiti svoju prometnu infrastrukturu. Dakle, to će vam svaki stručnjak reći bez obzira koje je stranačke pripadnosti. Dakle, ovu cestu možete graditi tako i nikako drugačije. E sad je pitanje provedbe javne nabave, koliko imamo povjerenje u tijela koja su provodila javne nabave. Tko je sve bio se prijavio, na koji način? Tu se svašta moglo dogoditi. Dakle, tu ćemo morati pričekati još neko vrijeme da se situacija raščisti i da vidimo u kom smjeru ćemo krenuti. Znači, zapravo imamo prijelazni proračun između dvije vlasti. Imamo godinu dana prijelaznog perioda dok nova vlast ne preuzme u potpunosti, dok ne donese svoj proračun. Dakle, za sada ima komfortnu većinu u skupštini da može izglasati proračun i dok ne preuzme odgovornost koja proizlazi iz tog proračuna i svega onoga što se donosi. Dakle, gradonačelnik će raspolagati našim novcima i on će trošiti naše novce prema prioritetima koje će on ili njegovi ljudi utvrditi. Dakle, to nisu naši prioriteti. Ne možemo mi reći, gle, ja hoću da završiš ovu ulicu ili onu ulicu. Dakle, moramo napraviti nekakve kriterije i po tim kriterijima odrediti u kom smjeru ćemo ići, što ćemo raditi prvo, a što drugo. Prioriteti građana grada Zagreba su otpad. Praktički je lijevo-zelena koalicija i dobila taj boost u javnosti i prepoznata u javnosti i sa pitanjima otpada. Gospodin Renato Petek je jako aktivan bio po tom pitanju isto u prošlom mandatu. Međutim, prvi potezi novog gradonačelnika vezano uz otpad snažno su kritizirani i od javnosti, i od medija, i od stručnjaka. Gospodine Petek. Možda ono što je nedostajalo je da gradonačelnik kaže koji mu je plan, što će se napraviti u ovome mandatu, to još uvijek nismo čuli. Ja sam ga i to pitao. Pisanim putem nisam još uvijek dobio konkretan odgovor, već da se radi na tome da se donesu kvalitetne odluke. Shvatio sam da postoje određene aktivnosti koje se odvijaju. Sad čuli smo u javnosti o tim drobilicama famoznim i još o nekoliko stvari, nekoliko natječaja. No, mi nemamo sustav gospodarenja otpadom, jer da imamo sustav, onda to bi značilo da imamo sastavnice sustava. Mi to znamo da nemamo. Situacija sa otpadom je jedna od kompleksnijih uopće problema u gradu Zagrebu i ne može se riješiti ni u 4 godine. Ali mogu se napraviti oni pomaci koji su komunicirani i u predizbornoj kampanji od strane obje liste koje surađuju u skupštini, koje su saveznici. A to je poštena naplata prema onim korisnicima, dakle, koji odvajaju otpad. Prema količini, koliko baciš, toliko ćeš i platiti. To se može uvesti. Mogu se napraviti pomaci u kontekstu da se iskoriste kapacitete gradskih tvrtki, da same naprave dio posla kako se ne bi morali plaćati vanjski kooperanti, suradnici, za koje vidimo da su, nažalost, evo, kroz javnu nabavu koju ste spomenuli, odlazili ogromni iznosi u stotinama miliona kuna, što će vrlo teško biti utvrditi da li to netko namjerno tako napravio, ali bilo bi zanimljivo to pročešljati. Dakle, odrediti jasno ciljeve i prioritete. Što će biti s kompostanom, kako će se rješavati, dakle, bio otpad, da li će se nastaviti gradnja u Novskoj ili ne. Što će biti s Centrom za gospodarenje otpadom koji je planiran u Resniku, hoće li biti na toj lokaciji ili nekoj drugoj. Što će biti sa sporazumom koji su HDZ i 365 potpisali sa županijom zagrebačkom, gdje mi u Zagreb trebamo dovesti sav njihov otpad, što je po meni potpuno neprihvatljivo i to treba ili raskinuti taj sporazum ili ga modificirati i napraviti jedan potpuno novi. I odrediti datum zatvaranja Jakuševca kad se stvore ovi određeni uvjeti i dobijemo cijeli jedan sustav. Kažem, to 4 godine je premalo za sve, s obzirom da se do sada nije radilo ništa. Oslanjalo se na privatne tvrtke, milioni su odlazili, nisu bili ulagani u naše kapacitete, u naše dvorište, ali po meni, dakle, treba raditi postupno i bitno bi bilo da građani znaju koji su to postupci pred njima, koji su mogući problemi, jer konkretno za biootpad smo znali da će u 7. mjesecu isteći ugovor. Za glomazni otpad smo znali da će isteći u 7. mjesecu ugovor. Ja nisam dio izvršne vlasti, pa ne mogu reći zašto se točno otpad počeo gomilati na ulicama, osim što sam primijetio da ga Čistoća ne odvozi. Da li je tu bilo nekakvih situacija sa dosadašnjim tvrtkama koje su to radile ili ne? Uglavnom, situacija je izuzetno teška. To je pitanje koje je gradonačelnik jako naglašavao da će ga riješiti i tu su možda i najveća očekivanja od njega. Gospodin Župan.
Evo, puno toga je gospodin Petek rekao i 90% je u pravu. Znači, apsolutno, gradonačelnik je vrhunsko krenuo u kampanju 2017. sa Jakuševca. Međutim, evo, i ovih 100 dana stvarno... Još nismo zatvorili Jakuševac. Ne, nisam to htio reći. U ovih 100 dana nije ponudio adekvatno rješenje. Znači, ono što javnost mora znati u ovom trenutku. Znači, na ovoj sjednici Gradske skupštine opet imamo uređenje pristupne servisne ceste za sortirnicu otpada u Resniku. Na zadnjoj sjednici prošlog saziva Skupštine, Renato zna, je i gradonačelnik i klub HDZ-a, znači gradonačelnik Tomašević, tada oporba, zajednički smo glasali da se ta točka skine s dnevnog reda. Znači, moramo jasno i glasno reći, znamo da niko ne želi otpad u svom dvorištu. Način zbrinjavanja, tehnologije, koja lokacija. Što se tiče glomaznog otpada, Sesvetski Kraljevac gotov, još ovaj tjedan, nije ni 75 dana, jer u tom ugovoru u 75 dana imate količinu i cijenu. Ta količina je probijena. U ovom trenutku bio otpad vozimo u Zrinjevac. On nije na kraju krajeva firma koja može prerađivati taj bio otpad. Oni ga tamo slažu, razvrstavaju, zgrču, međutim, oni nisu specijalisti za bio otpad. Znači, imamo puno tih problema. Plan gospodaranja otpada, da li će biti termičkog, šta ćemo napraviti sa muljom, šta ćemo biti sa pročišćivačom. Ono što je dočekalo gradonačelnika, moram reći, znači, to je na ovom rebalansu 217 miliona kuna dodatnih za pročišćivač otpadnih voda. Znači, nije bio stavljeno u proračunu 217 miliona kuna za fakturu pročišćivača otpadnih voda. To vam je na onoj fakturi od 18 kuna kad dobijete za vodu, 9 kuna plaćate za pročišćivač. Mi ćemo ga morati raditi na treću fazu radi povlačenja EU sredstava. I druga stvar što se tiče, niko ne želi reći, a ni gradonačelnik se nije jasno oglasio, a bili smo prije 12 godina u Resniku, šta će sa muljem kojeg u ovom trenutku ima u Resniku 540.000 tona? Jako duga tema. Ja moram se primijetiti. Zaista čudi, s obzirom na to kakve stručnjake smo imali u izvršnoj vlasti grada Zagreba za otpad, da je trenutna situacija sa otpadom u gradu takva. Evo, gospodin Župan je svo to svoje znanje imao sjajnu priliku implementirati. Nažalost, to nije napravio. U šestom mjesecu, u sedmom mjesecu su se nagomilali svi problemi koji nisu rješavani godina. Je li previše očekivati za vas da ih rješite u 100 dana? Pa svakako da zatvorimo. Mislim da je tu gospodin Petek stvarno puno realniji u svojim procjenama koliko vremena će biti potrebno. Iako ja, sljedeći mandat. Ja sam sigurna da ćemo mi u 4 godine već postići najveći dio tih ciljeva o kojima je govorio gospodin Petek. Problem je komunikacija nekako nije niti... Gradonačelnik se nije oglasio kako će... Ja ne kažem da to može to riješiti u 100 dana. Međutim, kako je rekao i gospodin Petek, još jasno i glasno nije rekao koja tehnologija, kada, znači objašnjenje. Znači, on ima sad odgovornost. On ima odgovornost. Dakle, na tragu ovoga što je govorio gospodin Petek, koji je dobro upućen u temu, nama je cilj, naravno, zatvoriti Jakuševac, za što je preduvjet da napravimo centar za gospodarenje otpadom. Dakle, ne možemo ga zatvoriti dok to ne napravimo. A da bismo do tog koraka došli, moramo za početak imati sortirnice. Dakle, moramo povećati recikliranje otpada značajno. Moramo to napraviti po uzoru na Ljubljanu, tako da zaista imamo, koja je uspjela za 95% smanjiti količinu ovog krajnjeg otpada kojeg nema. Njima vremena trebalo? Njima vam je trebalo nekakvih 5 godina, ja bih rekla. Dakle, u 2014. je krenula politika nula smeća i mislim da su kroz nekakvih 5 godina došli do... Znači, ako krenemo s time, tamo sljedeće... Pa, ali to svakako traje, dakle, nećete ono u jednom času to napraviti. Dakle, kroz vrijeme će se ta količina smeća smanjivati. Isto tako je važno za reći da mi moramo ojačati gradske tvrtke koje do sada se time nisu bavile i nisu se znale time baviti. Zaista 20 godina su potpuno zapuštene. Mi smo krenuli u tom smjeru. Ti procesi će imati ponekad neku štucavicu, kao što je bilo to da je 2 tjedna stajao glomazni otpad, a onda smo riješili tu situaciju i mi ćemo kada do toga dođe, jako do toga dođe, a vjerojatno će ponekad doći, komunicirati to s građanima. Ja se zahvaljujem na sugestijama. Mislim, kad svi kažu da je možda trebalo još jasnije iskomunicirati, ok, dakle, uvažavam to, ali je činjenica da
moramo raditi na tome da ih ojačamo i da smo u tom smjeru krenuli. Dakle, već samim time da mi sada imamo naše drobilice kojima ćemo drobiti otpad, pa ćemo ga... Gospođo Kekin, završeni su natječaji. Ne, nemamo ih. Nemamo ni dozvolu. Dakle, imat ćemo ih. I tako je. Dakle, taj proces je već gotov de facto. Dakle, mi ćemo reciklirati otpad i nećemo ga... Gospođo, završimo. Dakle, i na taj način, osim što ćemo uštediti neplaćajući privatnim tvrtkama, ćemo moći također i ono što izrecikliramo prodavati. Dakle, biti za gradske financije u plusu, a također i čišći i zeleniji. Moram se samo nadovezati. Jedna rečenica. Znači, sortirnica i centar za gospodarenje otpada, dva sasvim odvojena pojedina. U sortirnicu sve ide ono što nije miješani komunalni otpad. Znači, sa sortirnicom radimo glomazni, plastiku, metal, tekstil. A centar za gospodarenje otpada je isključivo za miješani komunalni otpad na lokaciji u Resniku. Ovo je isto na lokaciji u Resniku, samo je centar za gospodarenje otpada predviđen na pročišćivaču otpadnih voda. To nema veze sa sortirnicom. Na kraju krajeva to vele i pročelnici koji su bili danas na odborima za zaštitu okoliša. Međutim, na centru za gospodarenje otpada želimo jasno i glasno da gradonačelnik kaže koji će biti način. Da li je to termička obrada, da li je to nešto drugo. Samo to sam. Dakle, to je kratki odgovor, pa ću vas pustiti da govorite. Dakle, što se tiče Centra za gospodarenje otpadom, tu lokaciju Resnika je stavila također bivša vlast u prostorni plan, mislim, u kojoj je sudjelovao HDZ. Pri čemu ja moram reći da u ovom času se još uvijek ne zna da li je to definitivna lokacija. Mi to istražujemo, također istražujemo i metodu. Dakle, te odgovore za gospodina župana još uvijek nemamo, jer želimo biti sasvim sigurni da ćemo napraviti ono što je najbolje i za građane i za okolice. Zašto vraćate na u sjednicu gradske skupštine, onda točku dnevnog reda izrada pristupnih cesta za sortirnicu u Resniku. To je bitno radi vaše emisije i javnosti. Znači, vraćamo se ponovo u Resnik. Centar je na lokaciji u Resniku, međutim, sad želimo i sortirnicu, isto kao i pokojni gradonačelnik Bandić u Resniku. To treba gradonačelnik reći. Sortirnica za koju je već razvijen projekt. Pa, hvala vam na tome, gospodine Župan, doista hvala na tom objašnjenju. Dakle, sortirnica koja će biti većim dijelom, dakle, za koju je već napravljen projekt iz EU fondova i koja će biti većim dijelom plaćena, dakle, iz fonda, ne fonda, nego iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, tako je, će biti u Resniku, ali to je nešto sasvim drugo od Centra za gospodarenje otpada. Gospodin Petek, evo napravo. Imamo zaključak skupštine na kraju krajeva koji obvezuje gradonačelnika da upravo ovo što gospodin Župan postavlja kao pitanja, da gradonačelnik predstavi zastupnicama. Mislim da je taj rok... Tako je. 15 dana, otprilike ističe. Sad, da li će ući u ovu sjednicu po hitnom postupku, da će biti na sljedećoj, no tada ćemo znati više. To je vrlo bitno znati. Evo, žao mi je, gospodin Župan je upućen isto u temu i s druge strane priznaje da skoro ništa nisu uspjeli napraviti u prošlom mandatu. Što se tiče gospodarenja otpadom, još uvijek se nameće taj koncept potpuno zastarjeli od prije 15 godina Centra za gospodarenje otpadom i tu postoje brojni problemi koji su otvoreni i koji će se tek sada zapravo ozbiljno krenuti rješavati. Ja tu očekujem određene pomake i, da tako kažem, vrlo brzo. I naravno da kad se pojave lokacije gdje će što biti, onda će nastati i određeni problemi jer nitko ne voli to imati u svome dvorištu. No treba biti odlučan i hrabar, suočiti se sa time. Sortirnica, ako je planirana na području Žitnjaka, to je već nešto što je u fazi provedbe. U Diokiju. U bivšem Diokiju koji je kupio grad, za što ste glasali također i slagali ste se sa time. Složili ste se i da na Resniku bude Centar za gospodarenje otpadom, što se ja konkretno nisam slagao. To ste se predomislili u predizbornoj kampanji tek oko toga, jer ste to glasali u prostornom planu grada Zagreba. Ali ono što je bitno građanima na kraju, i sad taj rebalans i nekakvi planovi, strategije i dokumenti, građane stvarno zanima da im se jednostavnim rječnikom kaže u kojoj godini mandata, što se može napraviti od svega toga, za što će biti novca, s obzirom na trenutnu situaciju koja je izuzetno kompleksna i teška, a za što neće. Gospodin Pucarić, sad se vraćamo na onaj... Mogu li ja samo prokomentirati smeće? Moram, svi su komentirali smeće. Dakle, građane zanima samo jedna stvar.
hoće li plaćati manje odvoz smeća ako razvrstavaju otpad. Ako neće plaćati manje, zašto bi razvrstavali? Sve u vreću za komunalni otpad, tupu kantu, hvala, doviđenja, platio sam račun jer će me ovršiti i to je to. Dakle, mi taj sustav još uvijek nemamo, a moramo ga razviti. Dakle, naplati mi miješani otpad prema onom koliko sam ga proizveo, a ovo što sam stavio sa strane što se može reciklirati, lijepa hrvatska riječ, oporabiti, to mi nemoj naplatiti. I onda sve imamo. A sad slušam pitanje. Ali kad smo već kod otpada, zar ne mislite da građane smetaju te gomile smeća i koje se gomilaju u kantama ili glomazni otpad na ulicama? Da ih to isto, da neće vidjeti da postoji problem? Pa naravno da će vidjeti da postoji problem. Oni su toga svjesni. Dakle, najbolje je kada vi ne vidite da postoji problem jer ga nema, jer otpada nema, jer je odvežen. A jako je loše kada vi imate gomilanje otpada na cesti, a onda gradonačelnik napravi gaf pa kaže ali glomazni otpad se odvozi. Onda se nakon dva dana ispravi. I onda se opet dakle, to je njegova komunikacijska greška, jedna od možda većih gafova koje je napravio ovih 100 dana. Vraćamo se na moje pitanje. Evo, mi smo vidjeli, raspravljamo o brojnim temama. Svi se pozivaju, svi očekuju od gradonačelnika. Ne samo temu otpada, nego milijun drugih stvari da bude stručnjak za sve. Mi smo navikli na gradonačelnika Bandića 20 godina. Mnogi od nas smo odrasli sa tom idejom da postoji jedan jedini gradonačelnik. Bilo ih je i prije. Ovi koji malo dulje pamte se sjećaju da ih je bilo još. Ali i koji je rješavao u maniri Deus ex machina, došao bi i rješavao probleme ili preuzimao zasluge. I sada imamo pokušaj prelaska na neki drugi sistem. Očito postoje greške u komunikaciji, očito se previše očekuje od gradonačelnika osoba. Ja vidim tu nekoliko problema. Dakle, jedna stvar je da mi se nekako čini da gradonačelnik, ekipa oko gradonačelnika se jako boji da će pogriješiti. I onda odgađaju donošenje nekakvih odluka, davanje nekakvih odgovora ili dok ih se ne primora da to naprave ili dok dođe nekakav krajnji rok da to naprave. Dakle, ja bih volio vidjeti puno više odlučnosti, ne kod samog gradonačelnika, nego u njegovom timu ljudi kojeg mi još uvijek ne znamo točno koji je. U timu stručnjaka koji će voditi određene podružnice koje će voditi, ok, sad imamo upravu holdinga, ali neće uprava holdinga voditi sve, vodit će direktori raznih podružnica, oni će morati sa svojim timovima ljudi, sa svojim nekakvim savjetnicima donositi nekakve strategije i utvrđivati nekakve planove kako će Zagreb napokon se maknuti iz vremena u kojem je zaključan i krenuti u 21. stoljeće. Nama jako fale, da tako kažem, snažni pročelnici u smislu da zaista mi znamo da su to osobe koje su zadužene u jednom mandatu za svoj sektor. To je ono nezgodno što se pročelnici zapravo biraju na javnom natječaju, a ne dolaze u mandatu kao ministri. Meni je žao da je to bilo obećanje gradonačelnika. Zašto? Zato što bi u stvari headhunting agencije trebale pronaći idealne ljude koji bi mogli pomoći Zagrebu u ovakvoj situaciji. Takvi ljudi nemaju vremena javljati se na natječaje, ići na intervjue, prolaziti raznorazna testiranja i slične stvari. Oni su to davno prevazišli. Dakle, ako trebate nekakvog stručnjaka, na koncu konca stranca koji će doći u Zagreb riješiti nekakav problem, onda ga dovedite. Dakle, ok, s jedne strane je ispravno nakon onoga svega što smo doživjeli, vidjeli, reći ok, idemo na javne natječaje. To je u redu. Jer mi svi sad zaziramo ako gradonačelnik odluči imenovao je dva ili tri člana holdinga, dva člana holdinga i nastala je cijela panika oko toga. Ja bih dopustio gradonačelniku da imenuje svih pet članova holdinga i uopće ne bih raspravljao o tome. Ok, propisana je zakonska procedura, moraš je proći. Ako skupština mora izglasati, imaš većinu u skupštini, daj na skupštinu, neka dignu ruke i izglasaj to. Svejedno tebe, gradonačelniče, držim odgovornim zato što uprava ne radi. Mene ne zanima odgovornost članova uprave holdinga. Ja držim gradonačelnika odgovornim zato što uprava holdinga ne radi. I onda je logično prepustiti gradonačelniku da imenuje, formira tim ljudi u koje ima povjerenje i koji će provoditi nekakvu njegovu viziju. Na koncu konca on će krenuti na nove izbore i tražiti novi mandat, novo povjerenje, govoreći onome što je odradio i što je napravio. Mislim, mi smo kritizirali u predizbornoj kampanji, se o tome puno govorilo da je ovakav način biranja pročelnika koji onda dobiju mandat možda i u zadnjoj godini pred izbore pa se nastavljaju u najmanju ruku čudan i izuzetno nepraktičan i otežavajući za bilo koga ko dolazi i pokušava provoditi upravljanje na način na koji su, zbog kojeg su ga građani izabrali. No isto tako smo čitali
čitavo vrijeme govorili da smo legalisti i ako nas zakon, a ovdje nas doslovno zakon obvezuje, dakle to je tako, mi ih moramo birati na javnom natječaju i birati ćemo ih na javnom natječaju. Pri čemu ja moram reći da evo i s ovim što smo do sada radili, recimo raspisivanjem javnog poziva za školske odbore i tako dalje, moj je dojam da ima zaista ono čeg su se mnogi bojali kao neće nam se javiti stručnjaci, to nisu dovoljno visoke plaće, sad smo ih još i snizili i tako dalje. Moj dojam da ima zaista jako puno ljudi u Hrvatskoj koji žele biti dio ove promjene, koji stvarno misle da evo sad je neka prilika da pokažu što znaju, tako da se ne brinem niti za te natječaje. Evo, naše vrijeme se bliži kraju, a mi imamo jednu novu rubriku, pregled sutrašnjeg dnevnog tiska, pa da vidimo što se događa, pa ako možemo malo prekomentirati. Evo, dok se mi bavimo gradskim problemima, izgleda da problemi u državi i dalje je korona kriza, rast broja i čujemo COVID potvrde vrijedit će 12 umjesto 9 mjeseci. Međutim, imamo i problem sa mjerama nacionalnog stožera. Mladi izlaze, ono, mi koji smo po centru grada, koji se krećemo, vidimo da su se stvorile neke nove lokacije nakon što je rastjeran zapravo ispred HNK okupljanje. Sada je to malo niže se preselilo kod bivšeg ovoga arhiva. Evo, kaže Jutarnji, sa tinejdžerima da ih rastjeruje policija, mladi izluđeno, smijemo li se zabavljati na otvorenom ili ne? Vi ste doktorica. Da. Mislim što se sad da sveukupno prokomentiram COVID situaciju, pa mislim da je ono što u zadnje vrijeme imamo priliku vidjeti je da vlada nema nikakav plan. Dakle, vlada s jedne strane, kao što je premijer sam rekao, provodi minimalne mjere, a s druge strane imamo minimalnu procijepljenost. Na samom smo dnu Europske unije, kao i u mnogim drugim stvarima, skupa sa Rumunjskom i Bugarskom ponosno držimo to zadnje mjesto. Ali smo se odlučili praviti da smo Danska koja ima procijepljenost preko 80% i provoditi minimalne mjere. Dakle, po mom mišljenju i po mišljenju struke zapravo to teško da će izaći na dobro u smislu da su se brojevi već počeli rasti i to ne samo brojevi zaraženih nego i hospitaliziranih, što znači da se, mislim, pošto ne funkcioniramo u vakumu, to znači da se prostori COVID odjela šire. Ako se prostori COVID odjela šire, to znači da se prostori drugih klinika i odjela smanjuju. Isto tako na COVID odjelima ne rade neki novi, novostvoreni liječnici 2020. nego rade liječnici iz te bolnice koji su povučeni sa drugih odjela. I ako se to nastavi kao što je bilo prošle godine, bojim se da ćemo opet zablistati, ironično govoreći, kao i prošle godine. Dakle, mi smo po jednoj stvari u vrhu Europske unije, a to je po smrtnosti, nažalost, naših ljudi od COVID-a, kojih je umrlo 8500. Dakle, to vam je 2050 ljudi na milion stanovnika. Znate koliko, recimo, ima Finska? 180 na milion stanovnika. Dakle, 2050 mrtvih imamo mi, a 180 Finska. To je značajno više nego što je umrlo sve skupa ljudi za vrijeme trajanja cijelog Domovinskog rata. Mislim, to su neki brojevi koji se rijetko spomenju jer nisu atraktivni kao brojevi dobre turističke sezone. Ja razumijem da se treba balansirati, ali ova metoda, zabijam glavu u pjesak, pa tko živ, ko mrtav doslovno, mislim da na dulje staze nam nije baš neka dobra strategija. Gospodine Petek, vidimo ta nova okupljališta mladih. Samo se, kako vi to komentirate? Pa treba pronaći neko mjesto naprosto i odrediti određena pravila gdje bi se mladi mogli okupljati. Kada to ne napravimo, onda se oni okupljaju tamo gdje smatraju da mogu ili gdje im je zgodno. Vidjeli smo da su i neki partiji tijekom ljetne sezone funkcionirali jer su bila su određena pravila igre što se tiče epidemije. Na taj način i na području grada Zagreba imali bi sigurno manje problema ako bismo odredili koja su to možda lokacije gdje mladi trebaju izlaziti. Vidjeli smo da je prošlih godinu i pol dana mnogi ljudi su se osjećali loše zbog toga. Zbog cijele situacije bili su zatvoreni,
ne funkcioniraju kao što su funkcionirali do sada i vrlo teško je na taj način živjeti. Sada, pogotovo mladi, osjećaju se slobodniji, bile su ukinute sve mjere, vjerojatno se više niti takve iste mjere neće vraćati i potpuno je prirodno da se ljudi druže i okupljaju. Pa to vidimo među i starijima kad pogledamo terase kafića. Gospodine Župan? Apsolutno se slažem da se treba cijepiti. Međutim, moram doktorici replicirati sve ono što je vlada učinila, očuvanje radnih mjesta, da uopće ne spominjemo koliko je spašeno radnih mjesta i toga. Što se tiče ovog medicinskog aspekta, ne bi komentirao, jer nisam stručnjak za to. Međutim, ono što je bitno u javnosti, kad vlada ide na lockdown, onda to ne valja. Kad idemo, motiviramo ljude na cijepljenje, ne valja. Onda se bune zašto se ne možemo cijepiti. Sad kad se možemo cijepiti, sad se ne idu cijepiti. Kad otvaramo, popuštamo mjere, opet ne valja. Kad zatvaramo, opet ne valja. Znači, oporbi nikad dosta, međutim, mislim da je vlada, što se tiče COVID-a, učinila sve što je mogla i što je u njenoj moći. Gospodin Pucarić, ništa kod nas nikad ne valja. Da, vlada ne komunicira dobro. I to je osnovni problem. Dakle, ne možete s jedne strane komunicirati nužnost zatvaranja, ograničavati ljudima slobode da izlaze. S druge strane se objavi fotografija ministra sa nekima na Braču, Hvaru, gdje je bio, sa troje, četvoro ljudi bez ikakvih masti i slično. Dakle, od onoga koncepta misli na druge, cijepi se. Ja bih išao sa kampanjom, misli na sebe, cijepi se. Svako će misliti na sebe. Nismo imali cjepivo. Onda smo imali situaciju da su se mnogi cijepili preko reda, koji apsolutno nisu bili prioriteti. Koji su bili apsolutno neprioriteti. Ok, možda je bio dobar PR, jer ako oni se žele cijepiti, onda bi se valjda svi trebali cijepiti. Ali to se ne radi. Ne može se prepustiti stihiji i ne može se prepustiti na takav način ljudima. Ne može se dopustiti da se na takav način komunicira na potpuno različite načine ista stvar. Ne može virus prestati do 10 sati ne biti aktivan, a u 10 navečer početi djelovati. Onda ljudima treba objasniti zašto do 10 može nešto raditi, nakon toga ne može. Ljudi će shvatiti ako im se to objasni. Postoji logično obrazloženje zašto je tome tako. Ali to je trebalo ljudima ispričati. Onda ljudi ne bi razmišljali, pa oni stalno pričaju nešto, a nemaju pojma o čemu je riječ. Imaju ljudi pojma, imaju mi stručnjake koji znaju i koji se doista trude neke stvari napraviti. Ali upali su nekada u vlastitu zamku. I to je ono što je problem. Gospodo, naše vrijeme je isteklo. Hvala vam svima na dolasku i na izdvojenom vremenu. Družimo se nekom drugom prilikom, jer kao što vidimo, imamo stare probleme, a imamo i nove probleme. Tako da bit će još tema za razgovor. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. S vama je sutra kolega Bruno Perić. Laku noć.